Nekoć velebno zdanje Vila Rašica danas je ruševina koja čeka bolje dane. Iz gradske uprave promijenili taktiku, umjesto pisanja kazni odlučili educirati turiste. Početkom školske godine na nekoliko dubrovačkih lokacija osvanut će i nove uređene površine za najmlađe. Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji. Vila Rašica kompleks je koji obuhvaća preko 8000 kvadratnih metara. Iako je dugo bila puno života, nakon smrti vlasnika 2012. vila zjapi prazna. Hrvoj Curić saznao je u kakvom je stanju ovo zdanje danas. Ljetnikovac, kamp za mlade, diskoteka, bungalovi, sve ovo nekad je bila Vila Rašica. Danas je stanje jako loše i ona je, povrh svega, ruševina. Prema dokumentima iz Dubrovačkog arhiva, građena je u prvoj polovici 16. stoljeća. Velebno zdanje od tada je promijenilo brojne vlasnike, te je korišteno za mnoge djelatnosti, od disko kluba do privremene bolnice davne 1920. Posljednjih godina vila je u ruševnom stanju. Bivši vlasnik Pero Pekoć najavljivao je velike planove za nju, no kako je preminuo 2012. godine, vila je opet dobila novog vlasnika i novu odgodu bilo kakve rekonstrukcije. Ja sam vidio jednu starinu, jednu ljepotu i sam sebi sam dao zadatak, ajde Pero, da vidimo sam sebi, da li možeš to vratiti u izvornost, odnosno obnoviti tu povijesnost. Trenutni vlasnik vile je tvrtka Projekt Rašica d.o.o., čiji je vlasnik zagrebački odvjetnik Davor Galetović. Grad Dubrovnik vlasnik je 2/5 zemljišta, dok navedenoj tvrtki pripadaju 3/5 ukupnog zemljišta. Iz gradske uprave odbili su komentirati što se događa s vilom, a do novog vlasnika nažalost nismo uspjeli doći. Neslužbeno smo doznali kako neki planovi za vilu postoje, jer su ju navodno u više navrata posjećivali mogući investitori. Pitali smo i naše sugrađane što oni misle o potencijalnoj budućnosti vile Rašice. Trebalo bi nešto biti, a što ne znam, samo ne bi valjalo da stoji inako. Imate li kakvu ideju možda iz što se sjećate prije da je bilo? Ne. Što je bilo, to je nemoguće više, gotovo. Treba nešto novo. Ne mislim vam ništa jer nisam upoznata s tim slučajem, žao mi je. Ne sjećate se prije što je bilo u Vili Rašici, ne? Nažalost. Hvala. Ništa. Pa vjerujte mi, nisam o tome do sada razmišljao. Međutim, trebalo bi je prvenstveno privesti svrsi. To bi bilo osnova. E sad, koja je njena svrha, to je sad pitanje, znate. Je li ona prije rata, je li ova poslije rata, zasigurno ne ono što se dogodilo poslije rata, jer ona iziskuje veliku obnovu. Mislim da ima dovoljno turističkih objekata, ali bilo bi dobro opet nešto za mlade napraviti. Nešto različito, na primjer, da nije sve u tipu disko kluba, noćnog kluba, znači možda nešto za alternativnije, za nekoga koji voli neku drugu vrstu zabave. Pa ne znam što bi trebalo biti nešto za mlade, ja mislim ondje bi trebalo neki hostes ili ovako nešto. Sudbina Vile Rašice nije poznata, već dugo vremena ona je ruglo Dubrovnika, no izgleda da ipak postoje neke naznake novih investicija, jer su lokot i brava na ulaznim vratima potpuno novi. Za samo 2000 kuna grad Dubrovnik ustupio je tvrtki Zaneti d.o.o. iz Dubrovnika u zajedničkoj koordinaciji ugostiteljskih objekata La Bodega, Kongo i Cele korištenje javne površine za cjelovečernji program povodom Dana pobjede i domovinske zahvalnosti 5. kolovoza. Kako portal Dubrovnik Insider doznaje, odobrenje za održavanje zabave dao je sam gradonačelnik. Odobreno je i postavljanje pozornice na prostoru Luže, odnosno ispred crkve Svetog Vlaha, uz uvjet da njena udaljenost od Orlandova stupa bude veća od 2 metra sa svake strane spomenika. Gradonačelnik nije htio komentirati zašto je u bestinje dao jednu od najvrijednijih gradskih površina. Umjesto modela naplate kazne turistima za neprimjereno odjevanje i ponašanje, grad Dubrovnik odlučio je promijeniti strategiju. Nikša Grljević. Umjesto mrkve, batina, krilatica je kojom se može opisati novi projekt iz kuhinje gradske uprave. Detalje zna prvi čovjek grada. Pa grad se u tom projektu obraća svojim sugrađanima, ali najviše svojim gostima. Naime, činjenica da su brojni gradovi i u Republici Hrvatskoj, ali i svjetski gradovi suočili se sa problemom nedoličnog oblačenja u povijesnim jezgrama i posegnuli su za kaznama.
A umjesto kažnjavanja nepoćudnosti, što ruku na srce i nije donijelo neke velike rezultate, grad je odlučio promijeniti strategiju. Mi smatramo da to nije dobro rješenje i da je najbolje rješenje da se komunikacijom sa gostima, dakle, iskomunicira kako je ipak se radi o dolasku u povijesnu jezgru, kako se radi o svojevrsnom živućem muzeju i kako se treba znati kako će se i oblačiti, ali i ponašati na navedenim mjestima. Projekt poput ovog nije moguće niti planirati, niti provesti bez sveobuhvatne inicijative. Stoga uvodimo projekt Respect the City u kojim ćemo, odnosno sa kojim ćemo komunicirati sve načine ponašanja prilikom dolaska u povijesnu jezgru. Navedeni projekt ćemo proširiti i na upravljanje platoom Pile. Dakle, kroz projekt Respect the City ćemo kontrolirati i broj dolazaka, gostiju i na dnevnim putovanjima, ali i na kružnim putovanjima u grad Dubrovnik. Naravno, nosio će biti gradska uprava, ali ni gradska poduzeća neće proći lišo. Projekt Respect the City će uključiti više gradskih tvrtki, ali naravno krovni nositelj projekta će biti upravni odjel za turizam, a uz to će sudjelovati upravni odjel za promet, upravni odjel za komunalne djelatnosti i tvrtke, dakle Sanitat, Čistoća, Libertas, Vodovod, svi oni će biti uključeni u navedeni projekt, jer svaki od segmenata je iznimno važan kako bi cijeli projekt uistinu zaživio i kako bi on u konačnici postigao svoju puninu, a punina projekta znači dakle zadovoljstvo građana, ali zadovoljstvo gostiju koji dolaze u grad Dubrovnik. Turistička zajednica grada Dubrovnika pozdravlja ne samo projekt, nego i ideju koja se iza njega krije, a u skladu je s inicijativom Svjetske turističke organizacije. Respect the City i Respect Dubrovnik, to je svakako izvrsna akcija koja će jednostavno potaknuti svijest kako domaćih, kako onih lokalnog stanovništva, tako i posjetitelja koji dolaze u Dubrovnik. Sve naravno se nastavlja i možemo se osvrnuti na Svjetsku turističku organizaciju i poruku glavnog tajnika Svjetske turističke organizacije koji je rekao da treba, da rast turističkog prometa nije neprijatelj. Čim je edukacija u pitanju, treba puno posla obaviti izvan onog prvog logističkog plana. Nužno je potrebno educirati i angažirati kako lokalno stanovništvo, tako i posjetitelje velikih turističkih gradova. Svjetska turistička organizacija u 2017. godini održivog razvoja turizma ide s porukom Travel, Enjoy, Respect. Upravo je to ono na čemu ćemo i mi graditi svoju novu strategiju. A grad poput Dubrovnika, koji je očito magnet za turiste, treba sačuvati i za generacije koje dolaze. Novo vodstvo malo nogometnog kluba Skver, 7. mjesto Ivane Šutalo na 29. ljetnoj univerzijadi, neke su od tema o kojima više donosimo u kratkom bloku vijesti. Predsjednik Gradskog vijeća grada Dubrovnika Marko Potrebica potvrdio je kako će se nova četvrta sjednica Gradskog vijeća održati u četvrtak 31. kolovoza. Uz vijećnička pitanja na dnevnom redu sjednice bit će brojne teme i aktualna pitanja, poput odlagališta smeća na Grabovici, pročistača za vodu koji je ponovno na čekanju, groblja Dubac i reorganizacije gradske uprave. Iako je u većem dijelu Hrvatske ipak došlo do najavljivane vremenske promjene koja se najviše očitovala na kontinentu i Istri i koja je donijela nešto niže temperature zraka, meteorolozi do kraja ovog tjedna najavljuju mogućnost novog 6. toplinskog vala ekstremnih vrućina. Temperature bi mogle na kopnu dosegnuti i 35 celzijevih stupnjeva, a najtoplije će biti u unutrašnjosti Dalmacije. Na Jadranu se očekuju temperature od 30 celzijevih stupnjeva. Na judo turniru 29. ljetne univerzijade koja se održava u glavnom gradu Tajvana, članica judo kluba Dubrovnik Ivana Šutalo osvojila je 7. mjesto. U kategoriji preko 78 kg Šutalo je u konkurenciji 19 natjecateljica uspješno započela turnir, no u četvrtfinalu ju je zaustavila Francuskinja, a na korak do borbe za broncu izgubila je od japanske predstavnice. Uprava jedinog dubrovačkog prvoligaša malonogometnog kluba Skver odlučila je vodstvo kluba ove sezone povjeriti Antunu Bačiću, koji je kao trener omladinskog pogona u protekloj sezoni osvojio prvo mjesto na kadetskom futsal natjecanju u Zagrebu, kao i broncu na prvenstvu Hrvatske u Šibeniku. Cilj kluba je uz korektan i sportski odnos odraditi sezonu na jako dobrom nivou. Ne propustite sutra biti uz jutarnji program Uživo, radio koji se gleda i kontakt emisiju Vrući stočić, u kojoj gostuje gradonačelnik Dubrovnika Mato Franković. Od 10 sati pitanja možete postavljati na broj 099-325-8510. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri.
Gradska uprava aktivno je krenula s uređenjem dječjih igrališta. Radi se u Mokošici, Zatonu i na Nuncijati, a neke od tih lokacija jutros je obišla i zamjenica gradonačelnika sa suradnicima. U blizini dječjeg vrtića u zgradama POS-a 2 u Mokošici uredit će se novo igralište. Započinjemo izgradnju tog novog Mokošićanima jako važnog parka. Službeni početak radova je danas i s današnjim danom smatramo izvođaču uvedenih u posao. Iznos radova je 450.000 kuna plus sprave koje će biti ugrađene, a planirani rok završetka je 15.10. Zahvat je iznimno složen jer se radi o strmom terenu pa je predviđena i gradnja potpornih zidova. Buduće igralište za najmlađe će nuditi bogat sadržaj. Biće sprave najmodernije sa svim zaštitnim podlogama u renomirane hrvatske tvrtke Redox. Sprave će biti također isporučene na vrijeme da cijeli ovaj mali park i za dječji vrtić i za male Mokošane bude do 15.10. Igralište se gradi u sklopu dječjeg vrtića, no bit će otvoreno za svu djecu u Mokošici. Svi smo jako sretni, svi jedva čekamo da radovi počnu, svi se veselimo i ne možemo dočekati kad će doći taj sretni dan da i ova djeca iz ovog vrtića imaju svoje dvorište. Mi također molimo i nadamo se da djeca koja koriste ova naša igrališta, da će ta igrališta i čuvati, jer ako se budu čuvali, dugo će nam trajati i svima će nam biti na radost i veselje. Radi se i na Nuncijati. Postojeće boćalište nikad nije zaživjelo, pa je odlučeno kako će se u sklopu rekonstrukcije proširiti igralište i dodati sprave za fitness. Na ovom području ugradit će se 9 novih sprava, što fitnessa, što dječjeg igrališta, postavit će se nova podloga, izmijenit će se ograda i sve će se dovesti u isti level. Vrijednost radova je oko 250.000 kuna, što uključuje građevinske radove i sprave, a sve bi trebalo biti gotovo do 1. rujna. U sklopu dramskog programa 68. Dubrovačkih ljetnih igara sinoć je u Parku umjetničke škole Luke Sorkočevića održana i druga premijera. Riječ je o predstavi Marin Držić Viktorija od neprijatelja, za čiji dramaturški koncept je zadužen Hrvoje Ivanković, dok je režija pripala Ivici Boban. Predstava je postavljena povodom 450. obljetnice smrti najvećeg hrvatskog komediografa Marina Držića. Na redovnoj izbornoj skupštini Blaž Pezo izabran je za novog predsjednika Županijskog nogometnog saveza Dubrovačko-neretvanske županije. U nastavku donosimo razgovor s njim. Na krajnjem jugu puno je problema, a neki od njih su i u nogometu. Zna to dobro i novi prvi čovjek Županijskog nogometnog saveza Blaž Pezo. No, otkud ravnatelj Lučke uprave u nogometu? Blaž Pezo je u nogometu cijeli praktično život, od treniranja u mlađim kategorijama do igranja u županijskim ligašima, do nogometnog suca, do sad trenutno delegata druge Hrvatske nogometne lige, do obnašanja dužnosti u mnogim malo nogometnim, ženskim nogometnim klubovima, muškim. Tako, evo, cijeli život mi je prožet nogometom. Na mjesto čelne figure nogometnog juga Pezo imenovan prije nekoliko dana. Da, evo, od subote sam novi predsjednik Županijskog nogometnog saveza. To vam je, kao što znate, rad u sportu je uvijek više obveza nego neko zadovoljstvo. Problema ima Debot od Metkovića do Prevlake, no ipak naziru se rješenja. Problemi u Županiji, problemi s nogometnim stadionima, sa infrastrukturom, su izraženi u svim dijelovima Županije. Kao što znate, ni sam grad Dubrovnik nema riješenu sportsku infrastrukturu. Evo, zamak svemu tobe, nadam se da će početi s rješavanjem Gospina polja i stadiona u Lapadu, a nadam se da ćemo i na tim projektima početi rješavati i ostale sportske terene, poglavito naravno nogometne i ostalim dijelovima Županije. Postoje pozitivni primjeri poput Gošk Dubrovnika i Sokola Zgrude. Da, takve inicijative su i dobrodošle jer svako razjedinjenje, vidite da nisu vodili ničemu, teško su opstajali oba dva kluba, mislim da se s njihovim spajanjem dobilo puno i da će s ovom novom infrastrukturom taj klub sigurno imati blistavu budućnost. Sokol, naravno, to pozdravljam i ako se uspije organizirati, to bi nam bilo drago. No, hoće li Dubrovnik ubrzo imati stabilnog drugoligaša? Pa mislim da zaslužujemo možda čak i više od toga, ali definitivno mislim da smo sad na dobrom putu, ali je dug put do prve lige ili druge lige. Preduvjet za sve ovo je ipak normalan stadion. Bio je ovo Dnevnik Dubrovačke televizije. Sutra smo ponovno zajedno. Do tada srdačan pozdrav.